Ispruži noge koliko ti je pokrivač dugačak. Što posiješ, to ćeš i požeti. Susjed je potreban susjedovom pepelu. Jedna ruka ne stvara buku, dvije ruke zajedno stvaraju zvuk. Malo riječi, puno djela. Posudiš li neprijatelju, nestaje neprijateljstva. Posudiš li prijatelju, nestaje prijateljstva. Ubodi iglu sebi, a šiljilo drugome. Jezik je oštriji od mača. Zdravlje je početak svega. Strah ne pomaže protiv smrti. Strpljenje vodi u mir. Drvo se savija dok je mlado. Kap po kap nastaje jezero. Sunce se ne može zamazati blatom. Grožđe tamni gledajući drugo grožđe. Što se kuha kod susjeda, dospije i do nas. Siti smo praznih riječi. Mlin ne može raditi s vodom koju nosiš. Prijatelj se poznaje u crnim danima. Razum je nadmoćan nad razumom. Riječ je srebro, a šutnja zlato. Jedan jezik, jedan čovjek. Dva jezika, dva čovjeka. Rad je poput molitve. Čuvaj slamu, doći će vrijeme za nju. Neka tvoja noga ne udari o kamen, želim ti sigurnost na tvom putu.